Izuzetno sam ponosna na naše dostignuća, ne samo zbog toga što je to ugrađeno u Ustav Republike Hrvatske, nego i stoga što smo tim činom otvorili prostor da na tu jednu našu društvenu i političku scenu da dođu nove udruge, da dođu nove političke stranke. Ono što je bilo jednostavno veliko u svemu tome je da su se ljudi različite vjeroispovjedi, različitih udruga, različitih političkih stranaka uspjeli ujediniti oko onoga što je hrvatskim građanima bilo važno, a to je da zaštite definiciju braka kao muškarca i žene. Pa bih ja ovom prilikom, znači gdje smo danas, 10 godina kasnije, tu smo gdje jesmo, ali nismo bespomoćni, možemo puno. Pa bih ja htjela poslati poruku udrugama, posebno političkim strankama, da ne zaborave da naš jedina i velika snaga je upravo u tome što mi mali se možemo ujediniti oko pitanja koje su nama važna. Znači, pozivam političke stranke da premoste svoje raznolikosti, da se prestanu svađati oko onoga što je nebitno i da pogledaju na ono što je hrvatskim građanima važno i da doprinose u Saboru i u svojem daljem budućem političkom radu, posebno na dolazećim izborima, da se evo nađu na zajedničkim točkama i da građanima pruže nadu da mi opet zajedno možemo nešto veliko napraviti.